Amen. Ustani, reče, idi u Ninivu, grad veliki, i propovijedaj njemu što ću ti reći. I ona ustade i ode u Ninivu, kako mu Gospodin zapovjedi. Niniva bješe grad božanski velik, 3 dana hoda. I ona prođe gradom dan hoda, propovjedajući, još 40 dana. I Niniva će biti razorena. Ninivljani povjerovaše Bogu, oglasiše post i opukoše se u posti, svi od najvećega do najmanjega. Bog vidi što su učinjeni, da se obratiš od svojega zloga puta. I sažali se Bog zbog nesreće koje bijaše zaprijetio i ne učini. Riječ Gospodin. Bogu hvala. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Nauči me svojim stazama. Istinom me svojom vodi i pouči me, jer ti si Bog moj spasitelj. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Spomeni se, Gospodine, svoje nježnosti i ljubavi svoje do vijeka. Spomeni me se po svojoj ljubavi, radi dobrote svoje, Gospodine. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Gospodine, sama dobrota i pravednost, grešnike na put privodi. On ponizne u pravdi vodi i uči malene putu svom. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Čitanje prve poslanice Svetoga Pavla, apostola Korinčanima. Ovo hoću reći, braćo, vrijeme je kratko. Odsele i koji imaju žene, neka budu kao da ih nemaju, i koji plaću kao da ne plaću, i koji se vesele kao da se ne vesele, i koji kupuju kao da ne posjeduju, i koji uživaju ovaj svijet kao da ne uživaju, jer prolazi obličje ovoga svijeta. Riječ je Gospodina. Bogu hvala. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja. Približilo se kraljevstvo Božje, vjerujte evanđelju. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. Pošto Ivan bi predan, otide Isus u Galileju. Propovijedao je Evanđelje Božje. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se i vjerujte Evanđelju. I prolazeći uz Galilejsko more ugleda Šimuna i Andriju, brata Šimunova, gdje ribare na moru, bijaku ribari. I reče im Isus, hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Oni odmah postaviše mreže i počeše za njim. Pošao malo naprijed, ugleda Jakova Zebedejeva i njegova brata Ivana. U lađi su krpali mreže. Odmah pozva i njih. A oni, ostavivši svog oca Zebedeja u lađi s nadničarima, otiđoše za njim. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Dragi sestre i braćo, slavimo zajedništvo. Sve je proizašlo iz Presvetoga Trojstva i sve se tamo vraća. Mi smo pozvani prepoznati ovaj nepresušni izvor djelovanja u našim životima, u našim srcima i ovaj nepresušni izvor koji buja u svakome trenutku, u cijelome čovječanstvu, u cijelome svemiru. Mi smo ljudi vjere, mi smo ljudi povjerenja,
Mi smo ljudi neizmjerne slobode na koju nas je Gospodin pozvao. I ova vremena u kojima se nalazimo jesu vremena velikoga ispita. Ako hoćemo s druge strane to isto reći, ovo su vremena velike kušnje. Ali kušnje su zato da bi mi izrasli u nešto veće, nešto bolje, nešto uzvišenije. I zato su ova vremena velikoga blagoslova, koliko god nam mentalitet ovoga svijeta želi prikazati naše dane, naše noći, naše životno stanje u jednoj magruštini, u jednoj tami, mi kao vjernici pozvani smo u svjetlu Božje riječi, u svjetlu i dinamici Božjega vodstva prepoznavati prst Božji koji iznad svega i u svemu djeluje. I zato smo pozvani pognuti svoju glavu u svetu Božju riječ. Pognuti svoje misli, svoje osjećaje u ljepotu i uzvišenost toga nepresušnog izvora. Središte ovoga čovječanstva jest Isus Krist. I on uvijek ostaje srce naše crkve, čitavoga čovječanstva. U tom središtu stoji objava Božja, stoji sveto pismo i, kako nam Isus kaže, ne živi čovjek od kruha, nego od svake riječi što izlazi iz Božjih usta. Evo, mi smo, drage sestre i braćo, pozvani u današnjoj nedjelji posvećene na osobiti način Božje riječi, prepoznati taj dah koji jednostavno ispunja našu nutrinu, ispunja naše misli. Riječju Božjom su sazdana nebesa i cijela vojska nebeska i cijela zemlja. Sve odiše riječju Božjom i zato naša crkva, svi mi u crkvi pozvani smo jednostavno dopustiti toj Božoj riječi da nas zahvati. Evo, bilo u prvom čitanju, bilo u evanđelju, prepoznajemo silinu Božje riječi. Kaže nam, evo u prvom čitanju, ovom velikom liku, evo jednostavnom liku, bilo bi jako dobro evo, da večeras ili kroz ove dane pročitamo iz knjige o Joni, evo što je Gospodin htio poručiti evo i nama u današnjem vremenu. Riječ Gospodnja dođe Joni. Vidite kako na kraj kaže da su se obratili od svojega zlog puta. Znači ti Ninivljani su hodali zlim putem. Oni su zaronili u jedan stil života koji je ugušio njihovu dinamiku i sve ono što oni jesu. I evo dođe riječ Božja. Bog izabire Jonu. Mi znamo da Jona nije odmah prihvatio Božju riječ. Bilo mu je teško prihvatiti Božju. On je bježao od Boga. On je htio poslušati Božju riječ, jer je znao da će ga ta riječ obuzeti i učiniti novim stvorenjem, da će ga ta riječ staviti pred velikanima, pred odgovornima, da će ta riječ dopustiti da on napusti svoj stil života, svoje obveze, svoje obitelji. Božja riječ je sposobna promijeniti cjelokupni tijek našeg života. I Božja riječ je sposobna promijeniti cijeli tijek naše crkve i ovoga čovječanstva. I što mu kaže Gospodin? Ustani, reče mu, idi u Ninivu. Evo, mogli bismo se zaustaviti samo kod ovih riječi, dragi sestre i braćo. Dođe riječ Gospodnja, ona ima svoju poruku, ona ima svoje značenje, ona ima poslanje. Tako i Bog jednako svima nama daje riječ, dah života. Zašto? Da bismo ustali. Da ne bismo bili na ležaljkama, na ležajima naših žalosti, naših depresija, naših tjeskoba, naših strahova. Danas čovječanstvo leži zavezano u velikim strahovima. I to ne dolazi od Boga. To nije Božja volja. Mi smo u ovim vremenima pozvani, evo poput Jone, ustati i krenuti. Bog i nas šalje da progovorimo njegovu riječ. Evo Niniva je bila, kako nam kaže na hrvatskom lijepom prijevodu, kaže da je bila božanski velik. Božanski velik. Idi u Ninivu,
grad veliki i propovijedaj u njemu što ću ti reći. Ne ono što se tebi čini, ne ono što si ti naučio, nego ono što ću ti reći. Znači, i Jona je trebao biti pažljiv na ono što ću mu Gospodin reći. Znači, on je u svakome trenutku trebao imati narihtano uho. Mi u ovim vremenima ne možemo se temeljiti na našim znanjima, našim iskustvima, na našim skemama. Ovo su vremena velikoga disanja Božje objave, Božjega znanja. I zato jedino oni koji su poslušni onome što Gospodin kaže, bit će spremni da uđu u novu stvarnost, da uđu u sve ono što Gospodin priprema. Nemoj govoriti ono što je od duha ovoga svijeta. I zato mi koji smo u crkvi, koji smo u biblijskim zajednicama, trebamo govoriti samo ono što nam Gospodin govori. Definitivno trebamo čistiti naše govore, naša razmišljanja od truleži, od propadljivosti, od logike duhovog svijeta. Barem u ovom vremenu vidimo koliko je znanost kratka na razini medicine. Mi vidimo kroz godinu i nešto što se događa na sceni ovoga našega čovječanstva. Gdje su znanstvenici, gdje su liječnici da pokažu onaj ishod iz ove težine na globalnoj razini. I pratimo danas svjetske medije, nitko ne govori, recimo, treba se sigurno to i potvrditi, da je ta tvornica u Indiji zapaljena, što proizvodi najviše cjepivo. Logika ovoga svijeta je kratka. Tvornice lijekova su kratke. Ideje ovoga svijeta su kratke. Ustani i govori. I kaže Božja riječ, Jona ustade i ode u Ninivu. Evo, konačno je prihvatio taj dah riječi. Prihvatio je snagu Duha Svetoga. I on ode u Ninivu. Kako mu Gospodin zapovjedi? Niniva biješe grad božanski velik. 3 dana hoda. Evo, nekako u svojim mislima i u svojim srcima izbrojimo nekako 3 dana hoda. Puno ljudi je bilo. Puno toga se događalo. Puno obitelji, puno djece, puno mladih. Ali svi su oni bili vezani jednim stilom života. A ukoliko gore, stanju se nalazi, usudio bi se to reći, čitavo današnje čovječanstvo. I tamo dolazi ovaj mali čovječuljak, obasjan silinom Božje objave i on ide njima tamo na vještak. I ona prođe gradom dan hoda. Vidite, kako su ti Ninivljani bili otvorena srca. Iako su duboko zaronjeni u grijeh, u, recimo, neuredan život, oni su slušali Božju riječ. I oni nije trebalo hodanja 3 dana. Oni su se samo kod hodanja prvoga dana obratili, ali morali su čuti ono što im je Gospodin govorio. Još 40 dana i Niniva će biti razorena. Drage sestre i braćo, na neki način to je poruka za naš svijet. I sigurno će nestati stari svijet. Sigurno će biti ruševina, sigurno će biti neimaštine. Mi smo poslani čuti Božju riječ. Vidite, kada su Ninivljani čuli kako su se oni odnosili, Ninivljani povjerovaše Bogu. Ovo je lijek, dragi sestre i braćo. Mi smo pozvani povjerovati na novi način Bogu. Otvoriti se u dubokom povjerenju Božjoj objavi i silini. Vidite, mi smo toliko počašćeni, barem u ovom dijelu Europe, da je Gospa 40 godina govorila o Međugorju. A da ne govorim da je tolikim ljudima na osobnoj razini, u molitvenim zajednicama, govorila na mudar način kao majka svojoj djeci, da nas povuči i da nas vodi u ovu novost koju čovječanstvo čeka. Pitamo se koliki ljudi su prihvatili taj poziv. Pitanje i na nama, da li smo čitali vi će prihvatili taj poziv. Vrijeme je obraćenja, vrijeme je okrenutosti prema Isusu Hristu. I Ninivljani čuju, povjerovaše Bogu, oglasiše post i obukloše se u kostir. Svi, od najvećega do najmanjega. Vidite, ovo je taj poziv, drage sestre i braćo. I mi smo pozvani kroz jednostavan post, kroz jednostavna odreknuća, dopustiti disanje u nama.
Kada mi postimo, kada se mi odričemo nepotrebnih stvari, mi dopuštamo Duhu Svetome da nas obuzme iznutra, da dopustimo Bogu da nam govori. Mi smo i ovo čovječanstvo je prenatrpano suvišnim stvarnostima, suvišnim idejama. U mnogo čemu je ovaj svijet opterećen stvarnostima koje nisu dostojne našeg života. I oni postoje. I vidite ovu ljepotu koju nam Božja riječ daruje. Bog vidje što su učinili. Bog nije svijet. Bog vidi ono što mi činimo svakodnevno. Bogu je poznata tvoja žrtva. Bogu je poznata tvoja bol radi nepravde, radi proganjanja, radi svega. Bog stigne te opravdati i otvoriti ti put. Bog stigne i On vidi to što mi činimo. Bog vidi, toliko puta smo čuli da se Bog sažali. Evo, da se obratiš od svojega sna i sažali se Bog zbog nesreće kojim bijaše zaprijetio i ne učini. Evo, to je koliku Bog ljubav ima prema nama. On je sposoban promijeniti i svoju odluku i svoju namjeru, jer čovječanstvo ide prema tom uskom mostu kroz kojega mora proći. Taj most, to su prečiste ruke Marije. I čitavo čovječanstvo treba proći kroz taj most. To su prečiste ruke Marije. I zato je potreban i post i pokora da bi mogli proći kroz tu novost. Evo, slušamo danas u Evanđelju na neki način i sličnu poruku ovo što smo čuli i u prvome čitanju. Kaže nam Sveti Marko, pošto Ivan bi predan, otide Isus u Galileju, propoveduje Evanđelje Božje. Vidite zašto je Ivan predan? Predan je zato što je Herodu rekao da ne možeš imati ženu. To je jedna slika, to je jedna poruka. Ne smiješ imati ženu svoga brata. I to je navještaj. Ivan je čist u svome vršenju Božjega zakona. On čuje Božju riječ i tu riječ navještaj. I on plaća svojim životom. Ali prethodno tomu, što se dogodilo sa Ivanom? Čuli smo prošle nedjelje. Ivan tamo stoji i pokazuje na jaganjca. Evo jaganjca Božjega. I učenici su krenuli. Njegova dvojica učenika su krenula. Ostavili su Ivana, ostavili su proroštva, ostavili su stari zakon i pošli su za novim. Dragi sestri i braćo, pitanje danas meni i tebi. Koga želiš slušati? Ova dvojica učenika su krenuli slušati i slijediti jaganjca. Da li ti slijediš vuka? Da li slijediš zvijera ovoga svijeta? Koga slijediš? Komu su usmjereni tvoji koraci? Ovo su vremena, dragi sestri i braćo, da se iznutra preporodimo i krenemo put jaganjca, nevinoga jaganjca. Jedino je taj put čist, blagoslovljen. Jedino u tom putu mi imamo život i blagoslov. I što se događa onda kada su, evo, krenuli učenici? Sada Isus dolazi i poziva. Isus dolazi u Galileju, propovijeda Evanđelje Božje. Ispunilo se vrijeme, približilo se Kraljevstvo Božje, obratite se i vjerujte Evanđelju. Isus govori ove 4 stvarnosti i kako bi dobro bilo da ih duboko uređemo naša srca, osobito u ovim vremenima, kada nam ne upadnu neke teške stvari, nekakav strah nas može stisnuti, neko ti nešto ružno kaže. Ove 4 stvarnosti treba biti nama definitivne za naš hod. I ako te neko pita o smaku svijeta ili da se nešto čudesno događa ili krivo ili ne znam što, sjeti se ovih 4 riječi Isusovi. Ispunilo se vrijeme. Ispunilo se vrijeme. Mi kršćani nismo ljudi koji brojimo vrijeme, ovo vanjsko vrijeme, od godine do godine. Mi smo ljudi koji imamo unutarnje oči otvorene, koje prepoznaju vrijeme kao kairos, to znači milosno vrijeme. Mi ne mjerimo kronos, samo da se mijenjaju sati,
godine i tako redom. Ne, mi smo iznad toga, mi živimo to vrijeme, mi jesmo u tom vremenu, ali mi imamo unutarnje oči koje prepoznaju ispunjenje vremena. To znači da je vrijeme milosti sada tu. I ja moram reagirati na to vrijeme milosti. Evo ona dvojica učenika su čula Božju riječ. Evo jagnjeca Božjega. I oni odmah reagiraju i kreću. Evo to nam Isus kaže. Vrijeme se ispunilo. Ne trebamo i ne smijemo čekati neka druga vremena. Tu je Gospodin. Ona sada po malim i prečistim rukama, po svome velikom milosrđu uvodi u potpunu novost. Stari svijet propada i neće ga biti. Mi trebamo čitavim bićem ući u ovu dinamiku koja je namještena u Isusu Kristu. Nema više onoga vremena, nego je novo vrijeme. Vidite, danas nam i Sveti Pavao kaže, vrijeme je kratko. Kratko je vrijeme. Ti ne možeš prazno živjeti svoje vrijeme, jer je to vrijeme koje nam je Bog darovao puno milosti. I druga stvarnost kaže, približilo se kraljevstvo Božje. Ne katastrofe, ne propadanja, ne progoni, nego kraljevstvo Božje. Ovo je tajna. I mi se trebamo okrenuti, kao što su se ona dvojica okrenula slijediti jagnjeca, i mi se trebamo okrenuti kraljevstvu Božjemu. Jer je kraljevstvo Božje ovdje, među nama. I to nije nekakva suluda ideja i neki fanatizam, nego dotičemo i kušamo mi o miris te beskrajne slobode i blizinu Isusa Krista, gospodara neba i zemlje. Kraljevstvo je Božje ovdje i mi kušamo tu ljepotu. Treće, obratite se. Evo, obraćenje. To je ono što su Ninivljani iskusili, to je ono što se mi trebamo obratiti Gospodinu. Ne usmjeriti naše poglede prema ništavinu, prema depresiji, prema bolestima, nego mi trebamo napraviti ovu gimnastiku našega vrata. Mi trebamo čuti Božju riječ. Tu gimnastiku možemo napraviti jedino kada smo sposobni čuti Božju riječ. Čuti je srce, čuti je životom. Onda nas Gospodin iznutra pokreće i mi počinjemo činiti Božja djela. I onda se više ne trebamo ničega bojati. I onda se više ne bojimo, jer znamo da smo na Božjemu dlanu. Obraćanje znači promijeniti smjer mišljenja, promijeniti stil života. Ja sam do danas bio tjeskoban, nemiran. Ja sam do danas imao zatvorenu pamet, zatvorene oči i htio sam ići gdje god želim. Vidite ovaj divan psalam što smo ga slušali. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Evo, to je početak obraćanja. Ja ne želim više ići mojim putem, jer više ne možemo ići. Onako smo svi stisnuti u našim obiteljima, u našim zajednicama. I sve više će toga biti. I mi ćemo pred sobom imati jedino jedan mali puteljak kojim će nam pokazati Gospodin i pokazuje i provalio. Neće biti drugoga. Ovo je, dragi sestre i braćo, proročki duh Gospodina Isusa Krista. I tu je ta tajna. Ili ćemo ići putem života i blagoslova, ili je provalija. Jer je to tako, jer je to istina. Nema 1000 putova, drage sestre i braće. I ovo čovječanstvo, kroz ovo je samo izvana rečeno, ovaj kovi. To je samo izvana. To je samo jedna mušica koja leti naspram onoga što čeka i crkvu i čovječanstvo. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Svoj put mi pokaži. I evo što se događa, no? Vjerujte evanđelju, obratite se, vjerujte evanđelju. Koliki danas propovjeda evanđelju? Ko danas razumije evanđelje? Što je evanđelje u biti? Evanđelje ništa drugo nije nego li radosna vijest. Bog ima u tvojoj najdubljoj boli, patnji i bolesti jednu radosnu vijest. I on kroz evanđelje, kroz taj dah očeve ljubavi, on odvezuje taj čvor u tebi koji te zavezao žalošću, koji te zavezao sebičnošću, egoizmom, egocentrizmom i ti da ništa drugo ne vidiš. I naravno da se gušiš i onda druge gušiš i druge opterećuješ i druge uvjetuješ i ucjenjuješ. To je stari svijet, toga nema. Isus kaže, vjerujte evanđelju. Isus ti daruje radost. Sad vidimo konkretno u čemu je ta radost. I prolazeći uz Galilejsko more, ugleda Šimuna i Andriju, brata Šimunova,
gdje ribare na moru, bijako ribari. Vidite, imali su običan posao, kao što i mi imamo posao. I bavimo se takvim stvarima. Isus prolazi uz more. More u evanđelskom smislu, u biblijskom smislu označava život. Vidite, događa se jedna realna scena, Isus hoda zemljom, Isus vidi scenu, ali opet more nam stoji kao jedan znak života. Vidite, to je čudesno u evanđelju. Znači, samo more je život, a događa se i ovo. I oni ribari, oni crpe iz života crpe ribu, da prežive. Evo, oni su ribari i oni rade tamo. I dolaze Isus uz obalu. I što im kaže? Hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Dragi sestre i braćo, ova riječ, ova slatka riječ, ova duboka riječ, jest jedan veliki poziv u našem vremenu, našoj cijeloj crkvi, svima nama, da napravimo jedan korak više, jednu stepenicu više. Vidite kako Isus objavljuje tajnu, no vi se bavite sitničarijama, vi lovite ribe, ali ja ću vas naučiti, dođite za mnom, naučit ću vas da lovite ljude. Tu nema usporedbe. Koju kvalitetu života nam Gospodin pokazuje i daruje, i to će biti. Mi krajnje moramo napustiti površnost, one sitne stvari svakodnevne koje stisnu život, izgubiti vrijeme, ne prepoznaš Isusov dolazak. Vidite, i apostoli, kaže, oni odmah ostaviše mreže i pođeše za njim. Oni ne odlažu, oni kažu, ma sutra ću moliti, ma sutra ću se popraviti, ma ima vremena. Oni odmah. Vidite, ovo je ljepota Isusovog učenika, realnog učenika. I oni su spremni da počnu disati novim stilom života, novim dahom. Oni odmah ostaviše mreže i pođeše za njim. Oni su ostavili ono čime su zarađivali, čime su se hranili, ono čime su se zanimali. Oni su sve ostavili. Ostaviti mreže. Kakve mreže ti, draga sestro i dragi brate, imaš? Ti zajednice, ovdje i ljubav. Kakve mreže? Čime ti privlačiš ljude? Čime ti ulaziš u kontakt sa ljudima? Što je to? Koje su to mreže zahvatile tvoj dan, tvoje tijelo, tvoju psihu, tvoj duh? Što je to što te prekrilo mrežom? Ostavi te mreže. Ne smiješ nikome dopustiti i ničemu dopustiti da te stavi u mrežu. Vidite, zašto? Idemo korak dalje. Pođeše za njim. Oni su pošli za Isusom. Oni su poslušali, hajdete za mnom. Vidite, i ovo je to što crkva i mi svi trebamo na novi način naučiti i prihvatiti. Da idemo za Isusom. Ovo čovječanstvo nema izlaza. Crkva naša nema izlaza, jer vidimo. U Hrvatskoj 25 ljudi, ovdje distance, ne može se ovo, ne može se to, ne mogu se sakramenti, ne može se raditi. Pa kako današnji čovjek može preživjeti bez posla? Vidite, to je mreža straha. I mi to trebamo prepoznati, ne? Idemo taj korak dalje. Pošao malo naprijed, vidite, Isus ide naprijed. I ugleda Jakova, Zebedejeva i njegova brata Ivana. U lađi su krpali mreže. Oni su bili u lađi. Oni nisu bili dvojica u lađi. Očito da su bili malo bogati, malo uspješni. To i na kraju vidimo da su imali nadničare. Oni su imali svoje vlasništvo. Bili su unutar lađe i to sa svojim ocem Zebedejom. I krpali mreže, vidite, krpali mreže. Istroše se mreže. I oni su htjeli još dalje. Sigurno su bili razočarani, možda su mislili, joj koliko smo koristili ove mreže, nemamo više ništa, evo moramo ih popraviti i tako redom. Tako i mi, prelomi se jedno prijateljstvo, jedan stil života i možda oplakujemo, joj ona vremena, joj ova vremena, joj ona prijateljstva i hoćemo zakrpati neke stare stvarnosti. Ne, drage sestre i braćo, to nije stil naš. I njima Isus kaže, ne, evo, odmah pozva i njih, odmah pozva. Vidite, Bog ne odlaže, Bog ne kaže ajde sutra ću, nego odmah.
I on je ostavivši svog oca Zebedeja u lađi s nadničarima, otiđoše za njim. Evo, dragi sestri i braćo, ovo je ljepota našega disanja, ovo je ljepota našega novoga života. Da ostavimo sve. Oni su bili spremni ostaviti mreže, ostaviti lađu, ostaviti oca i pošli su za Isusom. Evo, trebamo to napraviti iznutra. Ovo čovječanstvo treba ove korake napraviti. I upravo, evo, danas popodne malo sam uključio, evo, da čujem te vijesti, evo, čujem da se srušio avion u Brazilu, nogometaši, svi poginuli. Vidite, to je jedna velika tragedija. Tragedija za te mlade živote koji su pred sobom imali svoje planove, svoje ambicije. Možemo samo zamisliti tugu i tjeskovu i nebe tih roditelja, tih prijatelja. Vidite, dogode se te stvari. Mi smo pozvani ići za Isusom. Slijediti ga i doživjeti tu slobodu i tu poninu. Otiđuše za njim. Ovo čovječanstvo treba upravo ove korake. Nemojmo se klačiti, drage sestri i braćo, na sitnicama. Mi trebamo naučiti disati u Duhu Svetome, novi život. Vidite ovo disanje o kojemu nam Sveti Pavao govori. I to nam navješta. Znate, ja vam svjedočim za neke stvari koje nam je Gospodin osobno progovorio i već u 7 godina se tolike stvari ostvaruju. I ja se onda divim i čudim, Gospodine, pa kako to tako brzo ostvaruješ, ne? Razumite, u 7 godina već se vide stvarnosti koje nam je govorio i koje nam je obećao. I vidite ovo što Gospodin kaže, što nam Sveti Pavao kaže. Očevi koji imaju žene, neka budu kao da ih nemaju. I koji plaču kao da ne plaču. I koji se vesele kao da se ne vesele. I koji kupuju kao da ne posjeduju. I koji uživaju ovaj svijet kao da ne uživaju. Jer prolazi obličje ovoga svijeta. Vidite, ovu senzibilnost, ovu slobodu, to ne znači da muž ne treba ljubiti svoju ženu, da žena ne treba ljubiti svoga muža, ili obrnuto, ili djeca roditelj. Ne, još više. I još više mi možemo koristiti sve ono što nam je Bog dao, ali mi smo na drugom katu svega toga. Mi negdje drugdje bivamo. Mi smo negdje drugdje. Mi smo u zagrljaju Božje ljubavi, Božjega blagoslova. I evo, drage sestre i braćo, ako se vratimo malo na onu sliku mora, evo, Evanđelje, cijelo Sveto pismo nam govori o životu kao moru. More, mi plovimo morem ovoga svijeta. I zašto Gospodin dolazi na obalu? On poziva apostole. More je život. Ovo sve što mi jesmo i što živimo, to je jedno veliko more. I znamo da ribe plove u moru. Ali osim riba, u moru postoji Leviatan. To čudovište koji je slika s o tome. I vidite, imate Leviatana, to čudovište u moru, i imate male ribe. I te ribe su potpuno izložene Leviatanu. One su unutra zajedno s njim. I tako smo i mi u ovome svijetu potpuno izloženi Leviatanu. I znate li gdje je ta mudrost, božanska mudrost utemeljenja Svete Crkve, svete, jedne, katoličke i apostolske crkve? U tome da Gospodin daruje novu mrežu. Nemojte se baviti sitničarenjem, nego ja ću vas naučiti biti ribarima ljudi. Ja želim sačuvati ljude, čovječanstvo, i on daje riječ Božju, a ta riječ Božja je nova mreža u kojoj se svi moramo dati zahvatiti, jer svi smo izloženi. Čitava crkva, od pape, biskupa, svećenika, redovnika, redovnica, cijelog Božjeg puka, smo svi jednako izloženi Leviatanu. I bez Božje mreže, riječi, mi smo svi izloženi. Što se dogodilo, drage sestre i braća Antanujeni? Oni nisu poslušali riječ Božju. To je prvi grijeh. I to je prvi grijeh svih nas. Neposluh. Oni su zatvorili svoje uši i zato su bili izloženi. Odmah je Sotona zahvatio i rekao im je da će postati kao bogovi, najveća varka. I što im se dogodilo, drage sestre i braćo, u trenutku kada su pojeli plod neposluha i oholosti? Postali su goli. Što to znači? Da su postali izloženi, nezaštićeni, izloženi Leviatanu.
I zato Adam i oni skupljaju lišće, to je slikovito, da se zaštite. Oni su sami htjeli se zaštititi, jer su izgubili zaštitu Božju. Dragi sestre i braćo, zato se događaju ove rupe, zato će se još više događati. Ako hoćete, i ljudi će sami skakati u tim rupama kada ne budu imali nade i povjerenja, kada ne budu vidjeli izlaza, jer nema izlaza bez Boga, bez posluha njegove riječi. Ali Bog ne napušta čovjeka, nego mu kaže gdje si, gdje si. I postavlja mu veliko pitanje, kada mu je ovaj rekao, sakrio se jer sam gol, sakrio sam se jer sam nezaštićen, jer sam izložen svemu, svi me vide, ja sam izložen. Razumijete tu tajnu duhovnog izlaganja demonima? Tako su i ribice male izložene Levijatanu. I zato Gospodin dao riječi Božje. Nema spasenja, nego li oholu glavu spustiti u ovu svetu knjigu i dopustiti da te Božja riječ promijeni. Da uđeš u lažu, u mrežu Božjega izabranja. Nema drugog puta. I nema spasenja osim u posluhu Božje riječi i onda dopuštenju da te ta Božja riječ dovede do poniznosti. Tamo, kada prihvatimo taj put naše duboke preobrazbe, onda se mi rađamo. Onda shvaćamo zapravo što je istina. Poniznost ništa drugo nije nego li istina. Zamijenite riječ poniznost sa istinom i vidjet ćete u sebi kako ćete doživjeti veliku slobodu. Jer jedino istina oslobađa čovjeka. Istina je Isus, istina je Evanđelje. I zato apostoli, vidjevši Isusa koji za sebe reče da je život, koji vidi i zapire pored ovoga mora, oni shvaćaju da je Isus pravi život. Oni raskriju svoje srca i kažu, pa konačno smo upoznali pravi život. Konačno smo primili prave mreže u našim rukama. Ovo su mreže, drage sestre i braćo. Sveto pismo je mreža i nemoj da ti dan prođe, a da ti nisi pročitao dnevna čitanja koje crkva slavi i sluša, evo, i prima pouku Svetoga Duha za njezin život, za naš život, da bi ovo čovječanstvo provisalo u tom svijetu. Ova mreža nas štiti od propadljivosti, od ništavnosti, što duh ovoga svijeta nameće današnjem čovječanstvu. Nije lijek, dragi sestri, braćo, u cjepivu. Uopće nije lijek, nego je lijek u Euharistiji, lijek je u Božoj riječi i onda kada shvatimo taj temeljni kamen, onda će sve doći na svome mjestu. Onda neće trebati niti kakvih izuma, lijekova, jer imamo sve u onome što nam je Gospodin darovao. Vratimo se Isusu, našem učitelju. Zapamtimo ove 4 stvari. Vrijeme se ispunilo. Približilo se Kraljevstvo Božje. Obratite se i vjerujte Evanđelju. Ove 4 stvarnosti su lijek za čovječanstvo. Ako ove 4 stvarnosti prihvatimo, onda ćemo vidjeti samo 2 stvarnosti. Marije prečiste ruke i Božje milosrđe, koje nam se daruje da bi zaista plovili sigurni u moru ovoga života, jer nam Levijatan ne može ništa, jer smo mi zaogrnuti slavom trojedinoga Boga. Neka tako bude i u svima nama. Amen. Ispovjedimo sada našu vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođena od Otca prije svih vijekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu